Konzumiranje hrane je šta? Mubah. Je li tako? I zato su učenjaci islamske jurisprudencije spomenuli ovdje jednu nejasnoću. Kako mubah može biti, dobro mi slušajte da razumijete, kako mubah može biti zapovjedna odredba ili zapovjedna norma, ahkam teklifije, ono što imamo, tako, farz, sunnet, mubah, mekruh, i haram. Kod hanefija imamo još dvije dodatne kategorije, podjele posebne. Kako to može biti zapovjedna norma mubah, kad je mubah u šerijetu ono što je isto ja činio, ja ne činio? Kako može biti zapovjedna norma? Ti time nisi obavezan, nisi opterećen. Pa su onda oko toga, znači, dugo raspravljali na koji način to ulazi u zapovjednu normu. Pa su kazali, evo recimo konkretno ovdje jelo. Jelo u osnovi nije, ti možeš, koju ćeš vrstu hrane jesti, to ti možeš odabrati. Hoćeš danas ručati, ne znam, za ručak, hoće biti sendvič ili će biti nešto kuhano. To je tvoje, to da bereš. Tako. Shodno raspoloženju supruge. Međutim, konzumiranje hrane u osnovi je vađib. Je li vađib ili nije vađib? Jeste ovo to, znači, završetak toga je samoubistvo. Jer da čovjek štetu nanese u velu neprirode, to je zabranjeno. Mora konzumirati hranu. Ako ima, mora konzumirati. Pa je ovdje došla naredba, to, shodno to je šta? Osnovi da se konzumira. I zato nam je zabranjeno da spajamo dan za dan postom. Zato što šteti čovjeku. Nije tamo mađe, ale alaikum fitini min hareč. I ništa mu vjeri teško propisao nije. Jel u redu? S te strane je, znači, došla ova naredba, jedite.